Istina, Sanadera su svi već malo pomalo zaboravili, ali današnju aferu nisu. Je li bilo zapošljavanja preko veze i pogodovanja? Reći će nam glasnogovornik vlade, čije su poruke s predsjednikom uprave Hrvatskih šuma danas najglasnije odjeknule. Gost Direkta je Marko Milić. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer i pozdrav gledateljima RTL televizije. Jeste li tražili da se nekoga zaposli u Hrvatskim šumama? Ne. Treći put izlazim danas pred medije hrvatsku javnost i to odgovorno tvrdim. Mi već danima svjedočimo nizu zavaravajućih i netočnih informacija koje kolaju hrvatskim javnim prostorom. Od one famozne rasprave Zakon o pomorskom dobru gdje se nas optuživalo da krademo plaže do pojave nekakvih tema koje je otvorio gospodin Sakoman, koje su išle toliko daleko da su insinuirale da je jedan od sin jednog ministra koristio kokain, što se pokazala također jedna laž. Do sada ove zadnje situacije proteklih dana gdje imamo novu jednu praksu, gdje u medije, u javni prostor selektivno i tendenciozno izlaze, plasiraju se informacije van konteksta koje dolaze temeljem privatne korespondencije drugih ljudi i to u situacijama koje nisu zahvaćene, dakle, optužnicama. Pa rekli ste da je to praksa lažnih vijesti, ali nisu lažne vijesti ako su to poruke koje ste vi stvarno s nekim razmjenjivali i pisali? Ja mogu razumjeti kad se one selektivno izvade i tako prezentiraju da one mogu stvoriti privid da se tu radilo o nekoj nedopuštenoj radnji, ali nedopuštene radnje ne postoje, postoje činjenice koje to potvrđuju. Sve što je danas izlazilo zapravo i kada gledate službena priopćenja Hrvatskih šuma, kada gledate izjavu pa i samo gospodina Jakopšića i kada gledate činjenični slijed da je moja jedna jedina poruka gospodinu Jakopšiću kada je riječ o gospodinu Dujmoviću bila 30. rujna 2019. a da je on prošao natječaj i zaposlio se godinu prije toga, a da je ugovor na neodređeno dobio 2 godine nakon toga, onda je, mislim, svakom dobronamjernom jasno da ja s time nemam nikakve veze. Okay, to ako sam se informirao o njemu, osobi koju inače poznajem, različite smo struke, ali ga poznajem, dakle, nismo kolege, ali ga znam, ja to ni ne krijem, ali moja poruka informativnog karaktera nije bila poruka koja je utjecala ili imala ikakav učinak na njega. Ali jesam ovaj slijed koji smo pročitali, vi ste napisali samo poruku Niko Dujmović, Jakopičić vam je odgovorio, radit će na godinu dana određeno, tako je to kod nas i tako je na kraju bilo. Vi tražite da to nije koristo. A nije, ali on je prošao na natječaju godinu prije toga. Dakle, puni godinu dana i više prije toga. On je čak pristupio, danas je, evo, imate informaciju Hrvatskih šuma, da je taj natječaj bio u srpnju 2018. A ja sam postao glasnogovornik vlade u kolovozu 2018. Dakle, sve je vrlo jasno, činjenični slijed je jasan. Ali nije to jedina takva poruka. Bilo je tu nekih poruka nekih drugih HDZ-ovaca, slali su se na isto neka imena, neki CV-ovi i neko se poguravao da se zaposli. Je li bilo tako ili nije? Ne. Dakle, imate i današnje objašnjenja niza dužnosnika koji su se navode u toj prepisci, za koju mi znamo već, inače, već mjesecima, da ona kola medijskim redakcijama. Brojni mediji su to i provjerili, nisu ništa objavljivali. Danas je ona selektivno i tendenciozno prikazana, izvučena sa onim dijelovima kako bi se stvorio privid da ima nekih nedopuštenih radnji koji, znači, biti nema. Znači, nije bilo nikakvog zapošljavanja preko veze, nikakvog traženja. Dakle, ja sam vam objasnio. Kada uzmete moj slučaj koji ste vi sami rekli da je, ne znam, najglasniji odjeknuo, ok, ako je tako, ja sam ga danas pojasnio 3 puta. Pojasnile su ga Hrvatske šume, pojasnio ih i gospodin Jakopčić da nije bilo nikakvih pritisaka, da je određeno sve po pravilima, dakle, moja poruka nema nikakve veze niti sa zasnivanjem radnog odnosa gospodina Dujmovića, niti nemate moju poruku, niti sam ja to tražio za njega, bilo kakvo promaknuće, veću plaću, bolje radne uvjete, sklapanje ugovora na neodređeno, ništa od toga nema. Vi napišete, dakle, ime, prezime, on odgovara, radit će na određeno, nakon toga na neodređeno. Ja sam rekao, moja poruka je bila informativnog karaktera, okay. I za to sam se i zahvalio na informaciji i ništa drugo. Dakle, ja u tome ne vidim ništa sporno, kao i ovim drugim primjerima koje ste rekli. Dakle, isto je bio slijed, samo da kažem da ljudi možda nisu svi točno informirani. Vi ste napisali ime tvrtke, on vam je odgovorio ide novi javni poziv, nisu prošli na natječaj, ide novi javni poziv, ja ću se pobrinuti za to. Pa ne znam, sam napisao ime tvrtke, ali nisam siguran da sam ja to pisao, ali uglavnom, kako god, dakle, ona je, kada je riječ o tim kompanijama, ja sam prvo morao njih istražiti danas kad sam vidio to u člancima da se sjetim o kojim tvrtkama je riječ. Vi morate biti svjesni da mi kao vlada koja je responsivna i koja komunicira, naravno, kada naiđe na prigovore pojedinih gospodarstvenika, očito je to bila tada riječ, bilo negdje na terenu, bilo na nekoj konferenciji, bilo da je došlo službenim dopisom, što je učinila? Pa proslijedila je to nadležnoj instituciji, u ovom slučaju Hrvatskim šumama ili ministarstvu nadležnom u drugim brojnim predmetima, na
postupanje, da vidimo, da se utvrdi o čemu je riječ. I tu svaka naša intervencija staje. Nisam ja u tim porukama za bilo šta urgirao za tu kompaniju. A šta je još činjenica? Također, danas objavljeno da ta je kompanija dobila raskid ugovora 2019. Da se javila na natječaj i da nije dobila jer nije zadovoljavala uvjete. Pa koje je moje pogodovanje i gdje je sada obraz gospođi Benčić, koja je danas mene kao, i to kao pravnica, optužila da sam ja pogodovao firmi bez da se informirala o činjeničnom stanju. Neka malo idući put kada javno nastupa se bolje informira prije nego što tako izlazi u javnost neprovjerenim informacijama. Je li vam se nakon svega ovog danas javio USKOK? Možda vas netko zvao? Meni USKOK nije se javio. Kao što sam rekao, evo već danima ovoga slušamo niz nekakvih špekulativnih informacija, nekakvih prepiski koji su iz privatne korespondencije koje onda izazivaju nekakav medijski eho. Mi smo to pojasnili, nema tu ničega. Postoji, dakle, činjenice i postoji, dakle, ono gdje je jasno utvrđeno, mi s time nemamo apsolutno nikakve veze. Međutim, jeste li svjesni da su većini ljudi u Hrvatskoj ove poruke zapravo potvrdile, čitajući te poruke, potvrdilo im se ono što već misle da se u Hrvatskoj zapošljava preko veze i da se poslovi namještaju? Ali ovdje to nije bio slučaj i ovdje je to jasno, dakle, utvrđeno. Ja sad mogu ponovno ponoviti isto što sam govorio. U meni se konkretno znači, navodi ta dva primjera, pa puno je ne tema, ali mi na ne teme odgovaramo. Dakle, i premijer kad je govorio danas o ne temama, opravdano je govorio o nizu situacija gdje mi umjesto da se bavimo bitnim temama svaki dan koje su važne za hrvatske društvo, mi moramo demantirati. Evo ja proteklih 7 dana samo demantiram nešto. Stalno neka tema gdje se mora nešto ovoga pojašnjavati šta je činjenica, šta je laž. Ali to je sve politika, to je jedan novi sport oporbe koja sad najavljuje da će ići u opoziv premijera. Što da, pa to, na to dok se mi i vlada na čelu s Andrejem Plenkovićem bavi onim što je važno za Hrvatsku, stvaraju strateška postignuća, rješava niz problema i u ovim kriznim vremenima, oni idu valjda u 15. inicijativu za opoziv ministra, premijera, interpelacije, šta god su smislili, gube vrijeme svih prisutnih i hrvatske javnosti i zastupnika u Hrvatskom saboru, ali nek se bave time. Mi ćemo nastaviti raditi svoj posao. Nije im lako, imaju anketu po kojoj je Andrej Plenković i HDZ su na 30%. Iduća stranka je Grbin, SDP na 11,6. Prema tome, hrvatski građani vide tko projicira lažne teme, a tko radi za dobro zemlje. Mi ćemo se nastaviti baviti onim što je bitno za Hrvatsku. Jeste u međuvremenu možda shvatili ko je Zoltan u ovim porukama? Danas sam provjerila, ima 188 Zoltana. U Hrvatskoj nije puno. Mojim sigurno je ovo. Ja ovih 3-4 poruke što su objavljene za mene, koje su vrlo kratke, nema Zoltana. Za druge ne znam, to je mislim gospodina Kačića, vjerujem da on to pojasnio. Ja o tome zaista nemam ovoga saznanja. Gospodine Milić, hvala što ste bili gost. Hvala. Evo inače samo da kažem da sam ponovno došao ovoga na RTL Direkt kad su ove malo dramatične teme, kako bi rekli mediji. Uvijek dramatične teme. Uvijek dramatične. Da pače. Hvala. Evo, hvala.